Dakle, tema u ovom bloku, prva tema je prikaz stanja prostornih planova u Republici Hrvatskoj. Ciljevi koji smo si zadali kod ove teme je bilo istražiti pokrivenost područja Republike Hrvatske prostornim planovima svih razina, utvrditi starost važećih prostornih planova, dakle osnovnih, te broj njihovih izmjena i dopuna, preispitati stručne kapacitete izrađivača prostornih planova koje imamo i kojima raspolažemo dakle u ovom trenutku, kao i planiranje središnjih naselja gradova GUP-ovima i UPU-ovima. Metodologija izrade, utvrđivanje podataka o stanju prostornih planova. Tu bi se htjela zahvaliti Zavodu za prostorni razvoj koji nam je ustupio dio svojih baza vezano na tu temu i snalazili smo se iz razno raznih drugih izvora. Isto tako zahvalila bi se županijskim zavodima koji su nam uspjeli odgovoriti na naša anketna pitanja koja su nam pomogla kod uobličavanja ove teme. Za početak, na ovom slajdu se vidi hodogram donošenja zakona i propisa. Tu ne bi vas puno zamarala sa time, ali ono što je bitno napomenuti su crveno označena ova tri zakona iz 1994., 2007. i 2014. obzirom da je generacija ovih planova koji su danas na snazi nastala upravo u razdoblju važenja tih zakona. Te zakone naravno prati program prostornog uređenja, strategija, pravilnici, uredbi, vjerujem da svi znate. I ono što je isto tako jednako važno, svi smo u iščekivanju pravilnika za ostale vrste planova, znači ne za državni plan prostornog razvoja, kao i samo donošenja državnog plana prostornog razvoja. Kao najviša razina, dakle, na ovom slajdu se vide dokumenti i prostorni planovi državne razine, samo ću ih nabrojati, dakle, strategija prostornog razvoja, državni plan prostornog razvoja, prostorni planovi područja posebnih obilježja i UPU-ovi državnog značaja. Od ove razine planova analizirali smo prostorne planove područja posebnih obilježja. Na grafikonu, odnosno na ovoj vremenskoj crti, možemo vidjeti nacionalni parkovi. Od 8 postojećih na području naše republike izrađeno je 8 planova. Za parkove prirode od 11 izrađeno je isto tako 8. I imamo još nekoliko planova druge kategorije zaštićenih područja. Zeleno su označene godine u kojima su izrađeni osnovni planovi i evo najstariji datira iz 1990. Idemo na nižu razinu, dakle prostorni planovi područne regionalne razine. Tu se radi o prostornim planovima županijama i prostornom planu Grada Zagreba. Za svih 20 županija i za prostorni plan Grada Zagreba izrađeni su osnovni planovi između 2000. i 2004. godine. Samo je jedan plan, odnosno prostorni plan Primorsko-goranske županije, izrađen kao novi u to vrijeme iz 2013. godine, iako vidimo i od njega je prošlo već dosta vremena. U periodu od 2004. pa do danas izrađeno je cirka 100 izmjena i dopuna. Tu smo napravili jednu komparaciju između jadranskih i kontinentalnih županija. Dakle, u prosjeku jadranske županije imaju 6 izmjena i dopuna, kontinentalne bez Grada Zagreba 4 i Grad Zagreb 7. Vidimo da jadranske županije imaju nešto više izmjena i dopuna, s tim da jedna odlazi zapravo na usklađivanje sa uredbom o zaštićenom obalnom pojasu i trenutno je u tijeku 10 izmjena i dopuna. Županije su nam pomogle, kao što sam na početku rekla, oko odgovora na ova anketna pitanja. Jedno od njih je bilo koliko važeći županijski planovi odgovaraju trenutnim potrebama prostornog, društvenog i gospodarskog razvoja županija. Na skali od 1 i 10 vidimo ove točkice, znači 1 je uopće ne odgovara, a 10 je odgovara u potpunosti, da su smještene u gornjem dijelu grafikona i tu je prosječna ocjena 6,81. Razlozi izmjena tih stotinjak koje su se do sada dogodile su usklađenje s propisima i usklađenje s razvojnim potrebama države, županije, gradova i općina, ali bez izmjene osnovne koncepcije planova. Drugo pitanje smo imali koliko je izražena potreba za donošenjem novog županijskog prostornog plana. Opet na grafikonu se vidi na skali od 1 do 10, dakle 1 ne postoji, 10 jako je izražena, sa prosječnom ocjenom 5,93, uz naglasak da su svi napomenuli da je potrebno ostvariti preduvjete da bi se moglo pokrenuti zapravo izrada novih prostornih planova županija, a to su donošenje DPPR-a, novog pravilnika, usklađenje ostalih sektorskih sustava, strategija i propisa,
izrada detaljne analitike stanja u prostoru, revizija i izrada stručnih podloga i utvrđivanje novih realnih polaznih postavki. Izradu novog plana u ovom trenutku, u ovim okolnostima, planiraju 3 županije od 15 anketiranih i Grad Zagreb. Isto tako, anketno pitanje se odnosilo na strukturu i broj zaposlenika zavoda, gdje smo dobili podatke, evo, bez Grada Zagreba, županijski zavodi zajedno imaju 46 ovlaštenih urbanista, iz čega ispada zapravo da je prosječan broj ovlaštenih urbanista po zavodu 2,4. Zavod Grada Zagreba ima, dakle, 13 ovlaštenih urbanista, oni malo bolje stoje. I na odgovor koliko su stručni kapaciteti zavoda dostatni za obavljanje djelatnosti zavoda, većina je zapravo odgovorila da su djelomično dostatni, 21% potpuno dostatni i 8% da su uglavnom nedostatni. Napravili smo i pregled ustanova i tvrtki koje imaju suglasnost za izradu poslova prostornog uređenja i u tablici možemo vidjeti da je za sve stručne poslove prostornog uređenja trenutno, dakle, ima suglasnost ministarstva 22 ustanove, to su fakulteti, ministarstvo i zavodi, dok privatne tvrtke, na njih odlazi 60, dakle 64 privatnih tvrtka se zapravo može baviti tim poslom, plus 40 privatnih tvrtki koje mogu izrađivati samo urbanističke planove uređenja. Broj ovlaštenih urbanista, dakle, 100 ih radi u ovim ustanovama koje sam nabrojala, 400 u privatnim tvrtkama. Međutim, tu treba reći da dosta kolega ima ovlaštenje za urbanizam i za projektiranje i da se dobar dio njih zapravo i ne bavi urbanizmom, tako da ovaj broj tu malo i precijenjen. Zaključak je da u odnosu na naših broj županija i 428 općina i 127 gradova, zapravo kad sve skupa zbrojimo, nemamo baš dostatne stručne kapacitete za izradu svih planova koji bi trebali zapravo uslijediti u narednom razdoblju. Ovo je samo pregled razine lokalne, dakle, prostorni planovi grada i općina, GUP-ovi, UP-ovi i još uvijek važeći DPU-ovi i PUP-ovi. Tu smo napravili vremenske crte, ne bi sada u detalju ulazila. Dakle, planovi su nastajali županijski od 2000 do 2004. To su slijedili prostorni planovi gradova i općina, cirka do 2011. godine i svi su, naravno, nakon toga izrađivali dosta izmjena. Evo, na ovoj tablici se može vidjeti zbirni broj. Dakle, ukupno sa Gradom Zagrebom je izrađeno 1864 izmjena i dopuna prostornih planova uređenja gradova i općina. U prosjeku, ako zbrojimo županije i Grad Zagreb, to je 89, a ako idemo na brojeve koji se tiču jadranskih u odnosu na kontinentalne županije, jadranske županije prednjače sa 110 izmjena i dopuna u prosjeku, a kontinentalne sa 82. Generalni urbanistički plan, tu su opet bitna ova naša tri zakona, 94. 2007. i 2014. 94. GUP je bio, obaveza GUP-a je bila određena za sjedišta županija, Grad Zagreb i naselja sa više od 15.000 stanovnika. 2007. zakon ukida obavezu izrade GUP-a i važeće GUP-ove ostavlja na snazi u tom trenutku do 2017. odnosno maksimalno 10 godina, što je ipak vratio zakon iz 2014. koji je vratio obavezu za izradu GUP-ova za građevinska područja naselja i izdvojena građevinska područja izvan naselja središnjih naselja velikog grada. To su jedinice lokalne samouprave sa više od 35.000 stanovnika i sjedišta županije. To se naravno reflektiralo i na ovu vremensku crtu izrade GUP-ova. Dakle, oni su se zapravo izrađivali do 2007. godine. Imamo ih 37 i izmjena i dopuna imamo 150. Zaključak ovog, ajmo reći, prvog dijela prezentacije bi bio da je posljednji prostorni plan županije izrađen 2013. godine. Međutim, to je samo onaj jedan. Većina ih je zapravo izrađena do 2004. godine. Prostorni planovi uređenja gradova i općina stari su nam između 10 i 20 godina i više. Ako uzmemo da je vijek trajanja tih planova, rađeni su zapravo za vijek od 15 do 20 godina, njima isto svima već ističe vrijeme. Posljednji GUP je također izrađen već sada davne 2006. godine. To sve skupa je naravno rezultiralo velikim brojem izmjena i dopuna, što zbog usklađenja s propisima, što sa usklađenjem s planovima više razine, razvojnim potrebama županija i jedinica lokalne samouprave.
od 2014. smo imali nemogućnost izrade novog prostornog plana, što se nadomještalo sa sveobuhvatnim izmjenama i dopunama, ali evo sad novijeg datuma mogu se izrađivati i neophodna nam je nova generacija planova, ali u smislu sustavne izrade novih noveliranih planova za sve razine planova, uz naravno sve one preduvjete koje sam napomenula na početku prezentacije. Gorana, izvoliš sa prezentacijom. Hvala. Evo, ovom prezentacijom izložit ću stanje planiranja središnjih naselja, gdje će se razmotriti izrađenost detaljnih provedbenih planova, znači GUP-a i UPO-a, za područja cijelog grada. I u tom smislu analizirali smo 128 naselja sa statusom grada. Ova tema zapravo se naslanja na jednu od teza izmjene zakonodavnog okvira koja je upućena od Hrvatske komore arhitekata i njome se zagovara izrada UPO-a za cijelo područje grada. Ja sam ovdje navela čisto iz glave nekoliko natuknica kao osnovna načela urbanističkog planiranja, ono što smo još i na fakultetu učili i nužno ih je primijeniti kod planiranja razvoja gradskog prostora. U odnosu na ta načela promotrit ćemo zakonodavni okvir, znači što je zakon rekao o provedbenim prostornim planovima, za što ga koje obvezuje i što je pojedini sadržaj pojedinog plana. Za GUP koji je ponovno uveo 2013. godine, obvezao ga je za sjedišta županija, kao i za gradove koji imaju više od 35.000 stanovnika, te je njegov sadržaj da utvrdi uvjete provedbe zahvata u prostoru, smjernice za izradu UPU-a, definira neizgrađene i neuređene dio građevinskog područja. Što se urbanističkog plana uređenja tiče, 2007. godine ga je obveziva, urbanistički plan je obvezan bio za neizgrađene dijelove građevinskih područja i bilo je zanimljivo da je tada definirao da urbanistički plan uređenja treba sadržavati prostorni razvoj naselja, treba utvrditi osnovnu prostornu i funkcionalna rješenja, uvjete i oblikovanja pojedinih prostornih cjelina toga naselja. I osobito treba odrediti među ostalim površine javne namjene kao i uređenje zelenih parkovnih rekreacijskih površina. 2011. godine se zakon dopunio, a onda ga je zamijenio novi zakon 2013. koji je obvezu izrade urbanističkog plana uređenja smanjio na samo neuređene dijelove građevinskih područja. Uveo je planiranje sa detaljnošću UPU-a i na vrlo jednu elementarnu razinu sveo sadržaj urbanističkog plana, znači utvrđivanje zoninga po namjenama, utvrđivanje građevnih čestica za površine javne namjene i ostale uvjete građenja provedbe zahvata u prostoru. I sad slikovito ono što zakon obvezuje je da se izrađuje generalni urbanistički plan te urbanistički plan za neuređene dijelove građevinskih područja. Ja sam ovdje namjerno stavila jedan vrlo specifičan primjer vrlo malog urbanističkog plana uređenja. Taj plan je donesen jako davno, ali zapravo svi mi u praksi znamo da je to realnost koja se pojavljuje, da jako puno propisanih obveznih urbanističkih planova uređenja ima za dijelove naselja koji su veličine svega 5 do 10 hektara, oni su fragmentirano raspoređeni po naselju, najčešće u rubnim dijelovima grada, oblikom su vrlo nepravilni prilagođeni katastarskim česticama i zapravo je pitanje zašto nije propisana između ta dva raspona neka obveza izrade urbanističkog plana središnjeg naselja grada, pa možda proširi to pitanje i za središnja naselja općina i također za detaljnije sagledati neke specifične prostorne kao kulturno-povijesnu cjelinu. Analizom svih izrađenih GUP-ova za velike gradove, danas imamo 37 izrađenih GUP-ova, od zakonske obveze oni su obvezni za 25, što pokazuje jednu pozitivnu sliku. Nisu izrađeni za 3 GUP-a prema obvezi, a za 3 grada prema obvezi. Međutim, za 2 grada već su izrađeni urbanistički planovi uređenja cijelog naselja.
I onda imamo 15 izrađenih GUP-ova, od kojih je 14 se odnosi na gradove, koji su zapravo nasljeđe od prijašnje obveze. Oni su, neki su samo stavljeni van snage, na sreću ovi su zadržani, što zapravo predstavlja vrijednost da su ti gradovi prepoznali potrebu zadržavanja generalnog urbanističkog plana, iako im to zakon ne obvezuje. I sam GUP, ispričavam se, ovo je znači prikaz GUP-ova u odnosu na sva naselja u Hrvatskoj, sve gradove u Hrvatskoj. Iako se GUP razrađuje u mjerilu 1:5000, njegova vrijednost je da obrađuje cjelovito područje grada i u načelu gotovo svi GUP-ovi definiraju specifične zone za koje propisuju detaljnije sagledavanje kroz urbanističke planove uređenja. Nekoliko GUP-ova je također koji gotovo u potpunosti prekrivaju svoje gradsko područje sa predviđenim urbanističkim planovima uređenja. Od ostalih središnjih naselja utvrđeno je da je za 52 grada utvrđena neposredna provedba temeljem UPU-a cjelovitog gradskog područja. Oni su ovdje prikazani uz prikaz izrađenih GUP-ova. I sad ako izvrnemo, znači prikažemo inverznu sliku, svi ostali su gradovi koji nemaju urbanistički plan cjelovitog područja, provode se kroz prostorni plan i niz detaljnih planova koje održavaju iz prošlih vremena ili izrađuju za neuređena područja. Od tih 40 gradova, 9 može popraviti sliku, jer zapravo oni su planirani, od kojih su 3 trenutno u izradi. I sad je ovdje pokazatelj izrađenih GUP-ova i UPU-ova po županijama, gdje je također analizirano i rezultati anketnog pitanja u odnosu na to je li se županijskim planom obvezuje izrada UPU-a za središnje naselje ili se propisuje ili nema obveze. Pa se zapravo može iščitati da uglavnom za područja koja obvezuju su oni u značajnoj mjeri povećem za više gradova unutar te županije i izrađena. Ovo je znači analiza istih podataka u kojem se zapravo pokazuje da je ukupni broj unutar pojedine županije predstavlja 100%. Pa možemo ih međusobno uspoređivati na način da vidimo na koliko broja gradskih područja unutar pojedine županije izrađen GUP, izrađen UPU ili nisu izrađeni UPU i za cjelovito naselje. I sad vidimo da je znakovito na razini Republike Hrvatske da za 31% gradova nisu izrađeni urbanistički planovi u cjelini. Na primjeru Staroga grada, koji je primjer grada koji nema izrađen UPU cjelovitog naselja, pozitivno je to što on ipak svoj prostor planira kroz niz urbanističkih planova uređenja. Međutim, oni su svaki zaseban, znači dijele prostor na zasebne cjeline kod planiranja razvoja, ne omogućuju sagledavanje cjelovitog urbanističkog razvoja i na neki način različita vremena se donose, pa i nisu i predstavljaju problem, jer imamo, znači umjesto jednog imamo ih 15 do 20 koji se generiraju, znači 15 procedura izrade i donošenja, 15 elaborata koje čuvamo, ako se uključe i njihove izmjene i dopune, sve se generira na još više i više. Primjer grada koji ima urbanistički plan za cjelovito područje, i ako uzmemo u obzir da zakon ne obvezuje izradu toga, odnosno da se on bilo kada može ukinuti i da se njegova provedba može temeljiti na prostornom planu uređenja grada ili općine, što bi bilo u skladu sa zakonom, i tada dođemo do situacije da se onda kroz niz odredbi za provođenje, kao što je to vrlo lijepo ilustrativno prikazao kolega Krstulović na prošlim danima arhitekata, provodi.
I u zaključku, odnosno ponovila bi rezultate istraživanja u kojem se vidi da je za 20% gradova propisana obveza izrade GUP-a, međutim za 80% ostalih gradova nema nikakve obveze zakonske za definiranje cjelovitog urbanističkog razvoja. Na snazi je trenutno 36 GUP-ova i 52 UPU-a za cijelo gradsko područje. 31% znači nemaju urbanistički planirano cjelovito gradsko područje i zaključila bi, kao što i teza kaže, da je neophodno zakonski utvrditi obvezu izrade urbanističkog plana uređenja za cjelovito gradsko područje. Evo, hvala na pažnji. Romana, zahvaljujem ti na suradnji.